Ministar mora, prometa i infrastrukture Oleg Butković posjetio je Istru gdje je obišao radove na gradilištima cestovnih projekata na području Istarske županije. Jedno od njih je projekt izgradnje državne ceste Rogovići-Lindarski križ kraj Pazina, vrijedan 42,9 milijuna kuna. Ministar mora, prometa i veza Oleg Butković danas je bio u obilasku cestovnih gradilišta važnih projekata u Istarskoj županiji. Prva stanica bila mu je spojna cesta Rogovići-Lindarski križ. Cesta je, odnosno projekt je vrijedan gotovo 43 milijuna kuna i trebala bi biti gotova do kraja ožujka iduće godine. U društvu ministra bili su predsjednik uprave Hrvatskih cesta, pazinski gradonačelnik te obnašatelj dužnosti istarskog župana Fabrizio Radin. U ovom trenutku Hrvatske ceste ulažu oko 80 milijuna kuna u izgradnju i obnovu državnih cesta u Istri, što je dobro, i naravno i za vrijeme koronavirusa i te krize nismo zaustavljali te projekte, naravno budući da je činjenica da smo i morali odrezati neke prihode Hrvatskim cestama, ali investicije ovdje u Istri idu. Ovo je najveće na koju se nalazimo, je li ukupne vrijednosti 42 milijuna kuna. Cesta, znači Istarski ipsilon, čvor Rogovići-Lindarski križ, i naravno iza ovoga ćemo ići pogledati obnovu državne ceste u Novigradu koja je ukupne vrijednosti 17 milijuna kuna. I mogu konstatirati da svaki puta kad dolazi ministar prometa, sigurno dolazi u ovoj Istri sa konkretnim rezultatima. Izražavam zadovoljstvo sa napretkom radova na izgradnji ceste Lindarski križ Rogović u duljini od 6,2 km. I ono što možemo i sami vidjeti, rokovi koji su zadani u ugovoru između nas i tvrtke Euroasfalt se poštuju. Do trećeg mjeseca iduće godine, odnosno tijekom trećeg mjeseca iduće godine, pustit ćemo ovu 42 milijuna kuna prometnicu vrijednu u promet na zadovoljstvo svih stanovnika ovoga dijela Istre, posebno stanovnika Pazina, kojima će se na izgradnju ove prometnice teški teretni promet koji ide sa Istarskog ipsilona prema istoku Istre zapravo izmjestiti i njima dati i bolju prometnu sigurnost građana Istre i veću kvalitetu života u samom gradu.